Svi smo mi čuli o reinkarnaciji duša. Svako ima svoje mišljenje ili stav o rođenju, životu i o smrti. Netko vjeruje da je život samo jedan i da ne postoji ništa, ni prije, a ni poslije smrti. Netko vjeruje u raj i pakao, a netko u ponovno rođenje, bilo u drugom tijelu, pa čak i u drugoj formi života. Neću se truditi zadirati u ničiju vjeru ili ubjeđenja, ali na osnovu prikupljenih spoznaja i vlastitih iskustava želim postaviti neka druga pitanja koja zadiru u samu suštinu pojma života, smrti i ciklusa samsare, to jeste učestalog rađanja, življenja i umiranja. Želim također povezati različite svjetove, denzitete i razne životne forme u njima, koji su u nekoj vrsti simbioze sa nama iz raznih razloga. Ovo je djelimično samo priča, ali ima istinitih detalja, kao recimo moja iskustva smrti. Ostalo prepuštam vama da prosudite sami i možda vas priča potakne na razmišljanje. Piše Jasmin Ljubunčić, autor teksta koji slijedi, pa uživajte. Zašto smo se rodili? Vrlo složeno pitanje, pa ću vam odgovoriti sa još složenim kontrapitanjem. Zašto se stvorio svemir kakvog znamo? Iz istog razloga zato i mi postojimo. Svemir ne nestaje. Filozofski gledano, svemir je nastao iz ničega, pa znači da ništa jeste nešto, kao što nešto jeste ništa. Rođenje tako gledano ne postoji, kao ni smrt, jer mi jesmo svemir, odnosno kreacija svemira. Svemir je u biti originator, to jeste prva kreacija, proizašla iz takozvanog ništavila, koje to nije. Komplicirano, zar ne? Te teme sam već obradio na ovome kanalu, pa ako malo prokopate, pronaći ćete teme vezane u sve o čemu sada govorim. Ako maknemo filozofiju o postanku i ako maknemo dogme i mitove, ostaje da konstatiramo da uistinu postojimo, jer imamo spoznaje svijeta oko sebe, nije li tako? Da. Postojimo, ali zašto? Svi tražimo svrhu svoga života i u suštini, koliko god varali sebe, mi nismo zadovoljni. Društvo i razne institucije žele nam stvoriti dojam da mi jesmo sretni, jer evo, mogli ste se roditi bez osnovnih životnih potreba ili kao invalidna osoba ili ste mogli živjeti u ratnim strahotama. A sada imate religiju, prostor za život, obitelj, svoj sportski klub, političku stranku i obilje razne zabave, ali i opijata. Vidjeli ste mnogo puta u filmovima, raznim medijima, ali i u stvarnom životu da ljudi koji doslovno imaju sve nisu sretni i okrenu se nečemu poput droge, promiskuiteta, nasilja, ne bi li popunili prazninu u svom životu. Vi bi rekli, pa imaju sve, opet nisu sretni. Mi ljudi u bračnoj zajednici često nismo sretni, jer brak nije prirodna institucija, promatrajući neke druge životne forme, pa stoga nas sama priroda tjera izvan okvira te izmišljene institucije, jer sve što nije prirodno, odnosno sve što je nametnuto, teži da se ukine i vrati u prirodni tok stvari. Pa ako postoji duša, a na mnoge načine je to i dokazano, zašto uzimamo ova tijela koja donose osim kratkog razdoblja zadovoljstva, bol, tugu i neispunjenost? Duša je vječna, zar ne? Barem govorim za nas ljude, jer nemamo iskustvenih spoznaja za druge oblike života, pa čemu potreba za potrošnim tijelima? Naša duša po prirodi stvari nije krute forme u kojoj smo sada, nego je eterična i nema potrebe za hranom, pićem ili bilo čim drugim, a mi smo došli tu u krug samsare, ciklus rađanja i umiranja iznova dok ne postanemo savršeni, kao da smo deevoluirali iz savršenog oblika u niži oblik svjesnosti.
Duše mogu biti posvuda, kada to požele, i ne treba im prevozno sredstvo. Pa zašto bi onda uzeli tijela i vozili se? Ponavljam, u dubini duše bili nezadovoljni. Idemo probati pojasniti kroz iskustva smrti i regresoterapijska iskustva. Regresoterapijom se bave mnogi, ali ja ću zbog dužine priče navesti samo pokojne psihijatre, dr. Michael Newtona i dr. Dolores Cannon, koji su napisali nekoliko knjiga i podosta video uradaka koje možete potražiti u knjižarama, na YouTube kanalima, u TV emisijama Krešimira Mišeka, Na rubu znanosti i naravno Balkan UFO i primjerice Svet tajni. Kako ne bi gubili vrijeme na te detalje, predlažem da sami pogledate dokaze i izjave relevantnih znanstvenika o toj temi, a možete poslušati i mistike poput indijskog učitelja Sadgurua, kojeg također imate sa prijevodom. E sada, da vam opišem svoju prvu smrt i iskustvo nakon smrti. Smrt je nastupila zbog stresnog zastoja srca ili zastoja srca uzrokovana velikim stresom. U toku noći uhvatio me je jaki grč u prsnom košu, točnije osjetio sam bol u srcu i onda izlazak duše kroz tjeme glave velikom brzinom prema nebu. Nije bilo bijelog svjetla prvi put, nego sam vidio razne ljude koji lebde u svemiru i kreću se u raznim smjerovima, a oko njih kao da su naše planete, ali dosta bliže nego bi li trebale biti. Svakom od njih sam mogao čitati misli, odnosno namjere, pa evo par primjera. Jedna mlada žena sa nekom bijelom kapicom i svjetlo plavom haljinom do poda, kao iz početka 19. stoljeća, željela je samo imati kravu. Zatim, jedan dječak, možda 6 godina, iz ranog 20. stoljeća, želio je biciklo, a jedan mladić, visok kao da je sa sela negdje iz Engleske, samo je želio da se oženi, dok jedan činovnik sa crnom aktašnom pod rukom, suhonjavi tankim brčićima i smeđim sakom, žurio je na posao i bio je zbog toga zabrinut. Ja sam se nasmijao i rekao sebi, pa oni imaju tako jednostavne želje i ciljeve, a toliko im skompliciraju svoj život. I u tom trenutku okružile su me 4 žene duge kose, bijele haljine sa nekakvim cvjetnim vjenčićima na glavi. Držale su se za ruke kao da su u nekakvom kolu, ali donji dio tijela bio je kao u bijelim trakama. Pitao sam im tko su, a one su kroz smijeh odgovorile da su moje žene. Jedna od njih me je gledala u oči, a oči su joj bile tamne kao svemir, ali ne sablasne, nego blage. Pustila je suzu ni svoje lijevo oko, jako tužno uzdisala kada mi je gledala u oči. Imao sam jak dojam da mi je čitala sve što sam prošao, ali i što ću proći. No bilo kako bilo, ja sam kao duša poletio prema izmaglici i poviknuo: "To je moj dom, tu pripadam, od tuda dolazim." I sa tolikim veseljem sam letio prema toj nebuli. Te žene su me pratile na razmaku oko pola metra, ispod, iznad i sa lijeve i desne strane mene, a glave su im bile u visini mojeg struka. Bile su nasmijane. Kada sam trebao ući u tu izmaglicu ili ti nebulu, rekle su da nije vrijeme i da se moram vratiti. Neka sila me povukla u tijelo i srce je kao ludo i bolno počelo opet lupati. E sada idemo dalje. Mnogi vide bijelo svjetlo, a vidio sam ga i ja, ali drugi put i nisam u njega ušao. Što kažu za bijelo svjetlo? Kažu neki da je prevara, da neke vrste vanzemaljaca zarobe našu dušu i oduzmu joj iskustva i pohrane kod sebe i vrate nas nazad, ubjeđujući nas da smo bili grešni i da moramo to ispraviti. Predstavljaju se kao bića više svjesnosti i naši vodiči, no je li to baš tako? Imam razloga sumnjati da to nije tako.
Mislim da to rade protiv naše volje, jer ne mogu raditi to što mi možemo. Neki govore da žele naša iskustva. Pa evo da se našalim, neka gledaju filmove. Žele osjetiti bol? Pa neka se potugu međusobno. Žele osjetiti ljubav? Ako nisu stvoreni za to, kako im to može koristiti? Zmije izlegnu jaja, idu i nemaju potrebe za ljubavlju, pa žive. Mržnja? Neka sebe mrze, isto im dođe. A žele da mi nešto naučimo? Pa dobro, pojavite se, pa dajte da se prema vama tako odnosimo i vrlo brzo ćete odustati, jer mi smo vječni i sada zamislite, tko bi stalno od nas želio umrijeti u mukama? Zašto se jednostavno ne pojave u ovoj realnosti i kao učitelji u školi ne kažu, gle, ovdje grešiš, možeš ovako, ajde probaj i problem je riješen, ali oni i dalje nas šalju, ubjeđujući nas da smo griješni. Griješni su oni koji to gledaju i to dozvoljavaju. Kako na nebu, tako i na zemlji, nije li tako? Dakle, ako sve vide, a ne reaguju, onda su jednako krivi, ako ne i gore od toga. Žele li iskustva droge? Neka je sami uzmu. Žele li iskustva alkohola? Neka ga sami piju i vide kako je. Mislim da bića u čijem svijetu živimo ne mogu imati iskustva duše i da nas protiv naše volje drže zatočenim u ovim tijelima i da nas višestruko iskorištavaju. Prvo fizički im radimo posao, a da toga možda nismo ni svjesni. Sjetite se kako je bijela rasa kolonizirala druge kontinente i prisilila domorodce da izgrade svoju infrastrukturu za potrebe kolonizatora, a mi samo oponašamo koga? Kako na nebu, tako i na zemlji. Duša ima energiju, a kroz emocije se neka bića hrane, tako da ispadamo da smo stado, zar ne? Tako nam i govore. Pastir, stado i budite pokorni ili ćete biti kažnjeni. Bog koji kažnjava nije Bog nego demon. Bog je ljubav jer ima sve spoznaje, a vanzemaljci ne i moguće je da nas iskorištavaju tako što su nam deaktivirali 10 spirala DNK i stalno nas drže u ciklusu rođenja i umiranja zbog svojih ciljeva, okrivljujući nas za razne grijehove. Promatrajte primjerice američki zatvorski sistem. Ide se na robiju zbog sitnica i tamo radite za mizerno malu naknadu za velike korporacije, što ako je to i sa nama i vanzemaljcima u sistemu reinkarnacije. Više o tome drugi put i hvala na pažnji do idućeg videa. Veliki pozdrav!